Na današnji dan prije 29 godina osnovana je 111. brigada zbora Narodne garde. I brigada je dobila zadatak, odnosno temeljnu zadaću, da ode na širi rajon Otočca i da zajedno sa 133. otočkom brigadom krene u napad na Drenov klanac. Dakle, jedna od prvih napadnih operacija u cijeloj Hrvatskoj vojsci je upravo i 111. brigada odradila zajedno sa 133. brigadom. U sklopu obilježavanja godišnjice osnutka, u znak sjećanja na poginule branitelje, na gradskom groblju Drenova u Aleji branitelja položeni su vijenci. Grad Rijeka je vrlo ponosan na svoje brigade koje su održale u ona vremena front u Lici i spriječili su prodor tadašnjih neprijatelja prema moru. 111. brigada je nešto na što zaista svaki Riječanin i Primorac može biti ponosan, jer je kroz nju prodefiliralo Riječani i Primorac jedan veliki broj. U ratu je svoj život za domovinu dalo 53 pripadnika ove brigade. Činjenica je da su ovo dane kad se sjećamo svih tih naših poginuli, s druge strane vrijeme čini svoje i jednostavno ljudi pomalo zaboravljaju određene stvari, a i opća situacija u društvu je ta gdje su na neki način branitelji dijelom gurnuti u ovaj drugi plan. Osim polaganja vijenaca, članovi udruge ovu će godišnjicu obilježiti i odlaskom u Drenov klanac, mjesto gdje su 13.11.1991. godine stradala prva četiri pripadnika 111. brigade.